Sveti anđeli čuvari. Crkva danas slavi svete anđele čuvare. Anđeli se kao vjerni čuvari ljudskih duša te posrednici božanskih poruka u Starome i Novome Zavjetu spominju preko 300 puta. Od navještenja do uskrsnuća, od djetinjstva pa do Getsemanija, pratili su glavne etape Kristova života, slavići ga i tješeći, te redovito navještajući Božju volju. Od 1500. godine u Španjolskoj je uvedeno posebno štovanje svetih anđela čuvara koje se ubrzo proširilo na Francusku i Austriju, a zatim 1608. i na svekoliku crkvu, zahvaljujući papi Pavlu V. Svaki anđeo, pa tako i anđeo čuvar, svjetlo je duhovno biće koje neprestano gleda Božje lice, uživajući u praiskonskoj Božjoj ljubavi i blizini. To je vjerska istina, a ne samo neko pobožno razmišljanje o anđelima. Biblija spominje anđele na mnogo mjesta. Evanđelist Matej nam je zabilježio Isusove riječi. Pazite da ne prezrete ni jednoga od ovih malenih, jer anđeli njihovi, kažem vam, na nebesima neprestano gledaju lice Oca moga nebeskoga. Anđeli nas štite, vode i brane od svakoga zla. Anđeo čuvar dobar je životni prijatelj. O tome nam svjedoče brojni sveci i uzori kršćanskog života koji su znali surađivati s anđelima. Njih nam je Bog dao kao svojevrsnu produljenu pratnju. Poslani na zemlju sa svakim novim rođenjem, oni prema kršćanskoj pobožnosti osobno slijede dušu svake žive osobe, kako bi je sve do smrti poticale na spasenje.